kakva je bila protekla jedriličarska sezona i što očekuješ od sljedeće? Protekla jedriličarska sezona je bila iznimno uspješna. Uspio sam osvojiti titulu prvaka Mediterana u klasi 40 i za mene je to bilo do sada najuspješnija jedriličarska sezona od kada jedem u klasi 40 i jako mi je veliko zadovoljstvo da me ACI mogao podržati na tom putu, jer s obzirom na godišnjicu koju sada proslavljam ovdje, brod je nosio ime ACI 40 i pod tim imenom je osvojio prvenstvo Mediterana. Za sljedeću sezonu brod će mirovati, to je vjerojatno sezona jedne tranzicije u kojoj pripremam nastavak da se vratim na Atlantik sa glavnim ciljem utrkivanja na regatama Drassaja-Vabre i Rodorum. S obzirom da se nalazimo na najvećem nautičkom sajmu na svijetu, u Düsseldorfu, kakvi su tvoji dojmovi sajma? Ovo što sam vidio ovak iz prve, naravno impresivno. Sigurno da je zanimljivo vidjeti cijelu industriju da dolazi zajedno, a nautička industrija je naravno ogromna, tako da posebna atmosfera i veličina ovog događaja je impresivna. Hvala i želimo puno uspjeha i dalje.